Bok ekipa i dobrodošli u još jednu epizodu serijala Tko bi rekao. Danas donosimo 5 najčudnijih stvari s najluđih destinacija na svijetu. Bangkok je grad s najdužim imenom na svijetu. Ono glasi ovako i zbog njegove dužine nemoguće ga je tvitati. Na ulici se jedu crvi. Turisti kažu da izgledaju najodvratnije, ali su najukusniji. Šri Lanka. Tamo je sve naopako. Odmahujete li glavom kao da želite reći ne, zapravo govorite da. Cimet kojeg obožavamo u čajevima i kolačima dolazi iz Kolomba, glavnog grada Šri Lanke, i odatle se izvozi po cijelom svijetu. Bali. Imaju festival tišine. Jedan dan u godini nitko ne radi, ne putuje, ne smije upaliti svjetlo. Samo tišina. Sydney je 2012. za proslavu nove godine potrošio čak 6,3 milijuna australskih dolara. To ih čini pravim rekorderima. Osim engleskog, jezik koji se najviše govori je kineski. Wow, tko bi rekao? Doha. Kroz aerodrom Hamad godišnje prođe gotovo 50 milijuna putnika. Zaštitni znak ovog giganta je veliki medo lampa, visok čak 7 metara. On je tamo posjećeni od bilo kojeg drugog umjetničkog dijela. Volite život na visokom? Onda je za vas pravo mjesto restoran koji se lagano vrti u Aspire tornju na 47. katu. Taj toran je visok čak 300 metara. To bi bilo sve za danas. Mi vam preporučamo da svakako posjetite neku od ovih prekrasnih destinacija sa Qatar Airwaysom i da se svakako pretplatite na naš YouTube kanal. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Bok!